Bosno moja, divna, mila, lijepa gizdava, aj u tebi je Sarajevo, puno sevda. U tebi je Sarajevo, puno sevda. Kako bolje nek razgovor za počet pjesmom? Pa naravno, najbolje. Kako si? Kako si Velid? Evo, dobro mi došao ovdje gdje ja živim, eto, na bazene kod Sikija. Evo, zaista jedan prelijep ambijent. Naupalo mi je da sam prvu godinu kada sam se prijavio, to je prije do 10 godina bilo. I da sam prvi intervju u životu radio baš s tobom. I sad sam te pitao baš, da li si to bio ti? I drago mi je što sam sad, eto, kad mogu reći da sam nešto napravio, da sam svoj lični cilj ispunio, da sam došao do finala. Jer mi je to fakat bio cilj. Naravno, drugačije sve, nije mislim, viši je level, da tako kažem. Radimo više, putujemo, ljudi nas sreću na ulicama, slikamo se, ne mogu reći da mi to ne prija iskreno. Mogu čak da kažem da živim svoj san neki. Hvala ti puno što si razgovarao s nama. Mi ovom prilikom pozivamo sve naše gledalce da glasaju za Velida Handžića na broj 14, a imat ćete broj iz koje zemlje zovete da vidite. A redni broj 14. Hvala ti puno. Hvala tebi, brate, vidimo se. Sad srećno. Hvala. A ja sam počeo da lutam, ja više ne znam s kim. Vjenčavao sam se i razvodio s kafanama belgradskim. Hvala ti puno. Hvala vama i... Upravo ćemo i ovaj razgovor završiti evo s pjesmom. Važi, s lijepom porukom. Počeli smo sa pjesmom i završavamo sa muzikom. Tako je. Želimo ti sreću u finalu, da pobjediš i da se vidimo ponovno. I glasajte za mene.